bio veliki sastanak oporbe, što to znači za ovu vašu koaliciju koju ste sada formili, vidite li se u tom velikom bloku? Pa, dakle, mi smo potvrdili kao koalicija stranaka Fokus, IDS, Reformisti, PGS da ćemo na taj sastanak doći. Smatramo, od početka zapravo govorimo, od kada smo mi oformili našu koaliciju, da okupljanje je potrebno. Baš zato smo i mi krenuli, dakle, sa tom koalicijom i naglasio bi još jednom da to zapravo trenutno jedino funkcionirajuće okupljanje na hrvatskoj političkoj sceni. Dakle, mi smatramo da se okupljanje treba nastaviti i da oporba treba, dakle, okrupnjena prvenstveno lijeva oporba i centar, da treba izaći na parlamentarne izbore što snažnije. Sutra ćemo naravno ići na taj sastanak, nadamo se da će iz njega biti izvedeni neki pozitivni zaključci, a u kojem smjeru će to dalje ići, onda ćemo to vidjeti. Jel? Pa dakle, mi definitivno kao koalicija gledamo u smjeru nacionalnih koalicija, jer ovo jesu nacionalni izbori. Da li će tu negdje kao rezultat pregovora biti nekih iznimaka, to ćemo tek vidjeti, ali smatramo da je pravi put da se ide u smjeru nacionalne koalicije i dakle, da to prvenstveno bude umjerena ljevica i stranke centra, one koje zapravo pokreću to veliko okrupnjavanje. Radnička fronta neprihvatljiva, odnosno ima li neko s tog spektra s kime se ne vidite, kog ne biste htjeli u tom veliku? Dakle, svim tim pitanjima ćemo sutra tamo razgovarati, pa nakon toga će biti vremena i za izjave za medije na tu temu. Ali ima li prihvatljivi ili? Pa dakle, sigurno da među nama i među drugim stranaka ima otvorenih pitanja koja se tek trebaju riješiti, zato jesu ti sastanci, dakle, da sjednemo za stol i da vidimo u kojem smjeru ćemo dalje nastaviti.